Koje su različite vrste teških akni? Četiri glavne vrste teških akni uključuju acne congolbata, acne fulminens, gram negativne folikulitis i nodulocistic acne. Najviše muče, tineđeri i mladići. Svi oni mogu uzrokovati ozbiljna oštećenja kože i ožiljke. Liječenje može uključivati antibiotike, izotretinoin ili oralne kontraceptive. Lezije su često vrlo teške za liječenje, može biti potrebno strpljenje i nekoliko mjeseci dosljednog liječenja. Acnec onglobata je vrsta teških hakni koju karakteriziraju miteseri, ožiljci, teška oštećenja kože, upala i duboki apscesi. Muškarci u dobi od 18 do 30 godina češće su pogođeni ovom vrstom teških akni. Može se razviti na licu, vratu. Trupu, nadlakticama i ili stražnici. Osnovni uzroci konglobata akni su nepoznati, ali čini se da postoje i genetska komponenta. Ovu vrstu se ne može biti doveo na bi na bolica androgenim steroidi. Lezije aknec konglobata su vrlo velike i pojavljuju se u skupinama. Kako se životni ciklus lezije napreduje, razvija se gnoj i eventualno lezije krastače i polako zacjeljuju. Heloidi nepravilnog oblika, ili podignuti, i atrofični, ili plosnati, ožiljci su ostavljeni. Acnec onglobata može reagirati na izotretinoin, također poznat kao acutane u sadu. Antibiotici se također mogu propisati sami ili zajedno s izotretinoinom. Acne fulminans karakterizira iznenadna pojava teških ulceroznih lezija koje mogu biti jedna polovina do dva inča. 1,35,08 cm. Ovo stanje počinje bolnim zglobovima, napreduje i uključuje otečene limfne čvorove u vratu, a slijedi ukočenost. Kako se oteklina smanjuje u čvorovima, povećava se oticanje zglobova i upala. Ovo teško stanje akni obično se pojavljuje kod dječaka na početku puberteta. Može se pojaviti nakon liječenja acnec globata. Važno je da odmah potražite liječnički tretman kako biste izbjegli hospitalizaciju. Uobičajeni tretman je dvostruki. Nesteroidni protupalni lijekovi poput ibuprofena ili kortikosteroida mogu se propisati kako bi se smanjila upala. Isotretinoin se može propisati za lezije. Međutim, antibiotici nisu vrlo učinkoviti protiv acne fulminans. Čak i nakon što se stanje razjasni, akne se mogu ponovno pojaviti kasnije u životu. Drugi teški ne uvjet je gram negativne foliculitis. Sastoji se od površinskih pustula i dubokih cističnih lezija na nosu, bradi i obrazima. Rijetka bakterijska infekcija, smatra se komplikacijom dugotrajne uporabe antibiotika. Može se koristiti i ust korištenje hidromasažne kade i bazena. Gram negativni folikuliti se obično liječi izotretinoinom. Nodulo cistica cne svibanj razviti i kod muškaraca i žena. Ovo stanje uzrokuje bolne ciste ili nodule upale, koje mogu biti nekoliko centimetara preko i koje mogu uzrokovati ozbiljne ožiljke. Lezije se obično pojavljuju na licu, vratu, leđima, vlasištu, prsima i ramenima. Liječenje se sastoji od izotretinoina i antibiotika ili injekcija kortikosteroida izravno u lezije, a mlade žene mogu uzeti oralne kontraceptive kako bi se uklonile akne. Ako ciste ne reagiraju na liječenje, dermatolog će možda morati kirurški isušiti i ukloniti.